Iz prostorija javnog komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko jutros je ispraćen kamion sa tabutima 50 identifikovanih žrtava genocida u Srebrenici, koje će 11. jula ove godine biti ukopane u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari. U ovim trenucima kamion sa tabutima trebao bi biti ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Idemo slikom uživo do zgrade predsjedništva, tamo je naša Melisa Teletović. Tako je upravo u ovim trenucima tužna povorka sa tabutima 50 identifikovanih žrtava srebreničkog genocida stiže ovdje spred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Moram reći da se veliki broj građana Sarajeva okupio ovdje kako bi na evo još jednom posljednji put ispratili srebreničke žrtve genocida na posljednji počinak u Potočare. Ono što moram još reći da je najmlađa žrtva genocida u Srebrenici Salih Mustafić, on je tada kada je ubijen imao 16 godina, najstarija žrtva srebreničkog genocida kada je ubijen imao je 59 godina, Krđić Husein. Oni će biti ukopani u Srebrenici u Potočarima 11. jula kada će biti obavljen i ukop i dženaza žrtava srebreničkog genocida. Isto tako i braća blizanci Hasanović, Semir i Samir također će svoj smiraj pronaći u Potočarima 11. jula. Niko nije ravnodušan danas na ove slike ispred predsjedništva Bosne i Hercegovine. Veliki broj građana se, evo kao što sam već rekla, okupio da odaju posljednju poštu nevino stradalim žrtvama srebreničkog genocida. Moram reći da su jutros iz Visokog u 10 sati krenula ova tužna povorka sa tabutima, zadržala se kratko u Ilijašu i Vogošći, a onda evo ovdje su došli ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kratko će se prije polaska u Potočare zadržati i ispred trga ubijene djece Sarajeva, na markalama ispred spomenika ubijenim Sarajlijama. Naravno, a u Potočare stižu oko 16 sati 30 minuta. Evo, kao što sam već rekla, brojni građani Sarajeva odavaju poštu nevino stradalim žrtvama genocida. Sve ove žrtve, odnosno ekshumacije za 40 ovih žrtava vršene još od 97. godine, a za preostale 10 posmrtnih ostataka ekshumacija je vršena u masovnoj grobnici u Dobrom Polju. To je inače najudaljenija masovna grobnica kada je riječ zaštićene zone UN-a u Srebrenici. Moram reći evo još da je do sada u Srebrenici ukopana 6671 žrtva genocida u Srebrenici, da se traga za još oko 1000 poruka. No ono nekako što je ključno, evo razgovarali smo sa dosta građana Sarajeva, neka je jedna univerzalna i poruka koja se svake godine šalje sa ovog mjesta jeste zapravo da ovakav genocid kakav je počinjen u Srebrenici više nikada i nikome nigdje ne smije ponoviti. Evo, kao što sam već i naglasila, odaje se pošta, građani Sarajeva ruže su okačili na kamione kako bi posljednji put ispratili Srebreničane, njih 50, na vječni počinak u Potočare, dženaza i obilježavanje 27. godišnjice. Biće održana 11. jula i tada će biti održana i kolektivna dženaza i ukop posmrtnih ostataka 50 žrtava srebreničkog genocida. Studio.